vama svima što ste danas došli na ovu tiskovnu konferenciju. Hvala lijepo gradonačelniku na ovim početnim riječima. Ja bih također se obratio ovdje u ime svih zaposlenih djelatnika Daruvarskih toplica, također naravno i u svoje osobno ime što sam iskreno razočaran ovom porukom koja se šalje svim zaposlenicima Daruvarskih toplica. I naime, meni ističe mandat službeno s 1.12. ove godine. Ja sam se uredno javio na raspisani natječaj među 5 kandidata. Mislim da bez lažne skromnosti osobno imam najbolje reference da i dalje nastavim voditi ovu županijsku ustanovu. Kao potvrdu toga, evo, gradonačelnik je spomenuo, ali ja ću isto spomenuti, iako to nerado radim, ja sam 8 godina bio na čelu Daruvarskih toplica, predsjednik sam zajednice zdravstvenog turizma pri Hrvatskoj gospodarskoj komori od 2011. godine, tajnik sam klastera TERMI Republike Hrvatske koja je osnovana pri Ministarstvu zdravstva, član sam vijeća Hrvatske turističke zajednice od prošle godine, u EHTI sam član izvršnog odbora zajedno sa gradom Daruvarom i kreiramo zajedno politiku EHTE kao međunarodne asocijacije koja također radi na području zdravstvenog turizma. Osobno u mojoj zamolbi na raspisani natječaj priložio sam pisanu potporu ministra turizma, predsjednika Hrvatske gospodarske komore i direktora glavnog ureda HTZ-a. Uz sve rezultate i rad smatram da sam trebao biti na neki način potvrđen i dalje voditi Daruvarske toplice u smjeru kako Daruvarske toplice su napravile u proteklih 8 godina. Kao prilog tome napravio sam i kratku prezentaciju koju ćete moći vidjeti na slajdu, dakle što se sve napravilo tijekom 8 godina. U samom priopćenju koje također vam je danas predočeno tu, ja ću iznijeti samo kratke brojke jer brojke su one koje govore konkretno. Dakle, ovog trenutka Daruvarske toplice na računu imaju 12 milijuna kuna raspoloživih sredstava, od čega 7,5 milijuna kuna se nalazi na žiro računu ustanove, 4 milijuna kuna su oročena sredstva i ostatak je u vrijednosnim papirima, dionicama koje Daruvarske toplice ovog trenutka imaju. Mislim da osim političke smjene, koja ništa drugačije ne može se ni reći da ovo je, da je upravo razlog i motiv, kao što je i gradonačelnik jednom dijelu spomenuo, novci koje Daruvarske toplice ovog trenutka imaju. Dakle, županijski proračun po informacijama koje imam osobno i iz drugih izvora je u problemima i mislim da potvrda toga, znači prije samog sazivanja ove tiskovne konferencije i nalog župana da Daruvarske toplice od 1.1. sljedeće godine ulaze u riznicu županijsku, čime će se moći upravo ovo što sad govorimo na jedan elegantan način doći do tih sredstava. A ja mislim osobno da su to sredstva koje su Daruvarske toplice ostvarile na tržištu radom svojih djelatnika i da one trebaju biti investirane u Daruvarske toplice. Prema zakonu sav višak i sredstava koje se ostvari se treba reinvestirati u tu ustanovu. Mi smo to radili ovih proteklih 8 godina, mislim da smo radili dobro, kvalitetno, a sad daljna budućnost će biti upitna jer mislim da s ovim potezom su Daruvarske toplice kao ustanova na neki način osuđene na nekakve druge okolnosti, odnosno da će vrlo teško biti za očekivati određena ulaganja koja će biti u narednom periodu. Naravno, to će ovisiti i o novoj upravi, novoj ravnateljici, ali isto tako i osnivaču. Ja moram reći ovdje isto tako da je župan spomenuo i dio medija je to prenio, iako mi do ovog trenutka ništa službeno nismo dobili od županije, je spomenuo gradnju novog bolničkog krila u Daruvarskim toplicama i mislim da je to iznešeno javno, ali ponavljam, ja kao ravnatelj do ovog trenutka ništa službeno nismo dobili. Dakle, to je isto isprazna priča, jedna od niza drugih koji smo doživjeli. Ono što također želim naglasiti, osim ovih ulaganja koja su bila, a one su u iznosu od 40 milijuna kuna u zadnjih 8 godina, u periodu od 2010. godine, ja sam imenovan ravnateljem u 12. mjesecu 2009. Znači, do sada su naše ustanovi kontinuirano smanjivana decentralizirana sredstva koja se dobijaju iz državnog proračuna. Dakle, radi se o iznosima koje su 2010. godine bila 3 milijuna kuna, da bi prošle godine i ove godine pala na 1.600.000, dakle gotovo za 50% dolje. Što također govori u prilog tezi da onaj koji radi dobro, njemu se uzima, a daje se onima koji ne rade dobro. To je isto također i loša poruka i na neki način djeluje demotivirajuće. Ova situacija znači, nije od jučer. Dakle, ja osobno kao ravnatelj imam dosta lošu komunikaciju sa županom
iz njemu svojstvenih nekakvih razloga kojeg ja u trenutka stvarno ne znam, ali isto tako želim spomenuti da na predzadnjoj županijskoj skupštini nije usvojeno financijsko izvješće Daruvarskih toplica, što je županija dužna, dakle usvojeno od strane upravnog vijeća, uredno su izvješća poslana prema svim ustanovama kojima trebaju. Županijska skupština nije usvojila po nalogu, izričitom nalogu župana, a rezultat poslovanja prošle godine je bio 1 milijun kuna. Dakle, ja osobno ne vidim razloga zašto. Mi upravo sad u ovom periodu imamo u tijeku reviziju, državnu reviziju poslovanja, koja je također otvoreno postavila pitanje meni kao ravnatelju zašto se to nije desilo. Naravno, mi smo predočili njima svu dokumentaciju iz koje je jasno vidjelo da je usvojeno na upravnom vijeću, da je uredno poslano na vrijeme i da se to trebalo normalno kao i sve ostale financijske izvješća ostalih ustanova u zdravstvu, da se to na taj način prihvati. To nije, mislim da je to pitanje za župana i da on treba dati odgovor na to pitanje. Također, želim naglasiti ovdje, župan spominje da ovo nije politička smjena. Ja osobno smatram da je, nedvojbeno je, kad pogledate same kvalifikacije i reference od novoizabrane ravnateljice, gospođe Mire Zakore, mislim da je to neusporedivo, ali evo, neprimjereno je možda s moje strane da ja osobno govorim, to je također pitanje za samog župana koji treba odgovoriti. Ja ne bih dalje dužio, mislim da sam rekao manje više sve i slobodno volio bih odgovoriti na sva pitanja koja će se postaviti danas, ali naravno imate i pisano očitovanje